Zagrebačko jutro toplo, ugodno, puno sunca. Za vozače važno da su kolnici suhi, da većih problema u prometu nema i da sve tramvajske i autobusne linije voze redovito, doznajemo iz Zeta. Čuli smo se s njima prije nekoliko minuta. Kaže i piše na jednoj internetskoj stranici, stranici udruge Blokirani, da biste ubili čovjeka ne morate pucati. Dovoljno je da mu oduzmete posao i da blokirate račun. Udruga Blokirani danas će održati jednu konferenciju za novinare na kojoj namjeravaju najaviti prosvjed koji bi se trebao održati na trgu Svetoga Marka. S nama je glasnogovornik udruge gospodin Ante Gugo. Dobar dan, dobro jutro. Dobro jutro vama i svim gledateljima. Kada ćete prosvjedovati i koji je glavni razlog? Prosvjedovat ćemo u četvrtak 23. travnja. Glavni razlog su neučinkovite, ja bih rekao čak kozmetičke mjere Vlade Republike Hrvatske koje nemaju za cilj nešto konkretno napraviti, jer vidimo da sve ove mjere koje Vlada poduzima, dakle oprost dugova i slične mjere, nisu donijele nikakvog rezultata. One su samo kozmetičke u predizbornoj godini. Ne događa se ništa. Broj blokiranih računa se ne smanjuje, dug građana koji je vezan na tim računima se ne smanjiva, on se svakog mjeseca povećava. Vlada uporno odbija pogledati istini u oči, Vlada uporno odbija povući nekakve konkretne mjere kojima bi se taj dug riješio, kojima bi se na kraju krajeva nešto pomaklo, nešto dogodilo, da građani mogu imati dio svojih sredstava, ali od drugog dijela otplaćivati dug kojeg imaju, koji postoji. Mi nismo zato da se dugovi opraštaju, to je jedna jako loša navika, to je jedna jako loša poruka onima koji duga nemaju. Mi smo zato da se napravi nešto da građani mogu raditi, živjeti od svog rada i od svog rada dug otplaćivati. Prema vašim podacima, otprilike u Hrvatskoj 320.000 blokiranih. Koliko ih je u udruzi? Stoji naime podatak isto da ste jedna od udruga koja ima najveći broj, najviše raste po broju članova. Koliko članova ima i koliki broj ljudi očekujete na prosvjedu? Teško reći koliki broj ljudi očekujemo, jer Trg Svetog Marka ima ograničenja, kao što znate, osim toga radni dan je. Mi imamo u ovom trenutku nešto više od 10.000 onih koji su uredno nam popunili prijavnice, dali sve svoje podatke. To je, svakodnevno nas naziva i kontaktira puno veći broj ljudi, traži nekakve savjete i tako. Znate kakvi su ljudi, ponekad vrlo inertni za popuniti onu formalnu pristupnicu i tako, iako gotovo svakodnevno komuniciraju s udrugom. Današnja konferencija za novinare je u podne, ako se ne varam. Na što ćete još upozoriti? Mi ćemo danas upozoriti, dakle, na neodgovornost Vlade po pitanju socijalne politike, na potpunu nebrigu građana i na, isto tako ćemo upozoriti na čudno ponašanje Ustavnog suda. Naime, kad je u pitanju rješavanje ustavnog prigovora kralja ovrha za njegovih 15 milijuna kuna koje je položio za gradonačelnika Zagreba, Ustavni sud reagira u roku 15 dana. Kad je u pitanju naš ustavni prigovor vezano za blokade računa, onda nije dovoljno niti godinu dana da se to riješi. Gospodine Gugo, hvala vam. Pratit ćemo naravno konferenciju za novinare, pratit ćemo dakako i prosvjed koji je najavljen. A za kraj ovog javljanja ću još samo kratko spomenuti. Hrvatski zavod za transfuzijsku medicinu u Zagrebu, u Petrovoj 3, rekao je da im nedostaje krvnih zaliha, odnosno zaliha krvi. Posebna nestašica je krvnih grupa 0-, B- i AB-. Pa ako ste dobrovoljni darivatelj krvi ili biste to voljeli postati, slobodno i preporučeno je otići u Petrovo 3. Toliko od nas za sad. Dobro jutro još jednom. Mi smo došli u Rokov Perivoj, nalazimo se ispred kapelice Svetog Roka, zato da bismo najavili ono što organizira danas Hrvatski restauratorski zavod, danas i sutra, a riječ je o danima otvorenih vrata. S nama je konzervatorica, povjesničarka umjetnosti, Janja Ferić-Balenović. Dobro jutro. Dobro jutro. Ajmo mi odmah u kapelicu, može? Ajmo. Dođite. A vas ću odmah pitati zapravo kakav se program za ove dane otvorenih vrata pripremili za danas i sutra? Dakle, dani otvorenih vrata Hrvatskog restauratorskog zavoda održavaju se danas i sutra u Zagrebu, Splitu, Dubrovniku, Rijeci, Ludbregu i Osijeku. U Zagrebu program obuhvaća radionice i predavanje u kapeli Svetog Roka gdje se sada nalazimo. To su radionice za djecu i također sutra obilaske naših restauratorskih radionica na Zmajevcu i Ilici. Također tamo imamo organizirana predavanja o našim radovima te poliklinici za umjetnine. To je jedan program koji je svojevrsno savjetovalište vlasnicima umjetnina o načinu brige, održavanja i čuvanja njihovih umjetnina. O poliklinici ćemo nešto malo kasnije na jednom drugom dijelu. Mi smo došli na nešto što ste pripremili za predškolarce i školarce koji će danas biti na vašim radionicama. Pa dajte me uputite kako bih ja mogla, evo, sudjelovati ovako rano ujutro.
O čemu se radi? Da, dakle, ovo je radionica o uklanjanju preslika. Pripremili smo za djecu ove daščice koje su oslikane i zatim preslikane, jer je upravo preslik tema naše današnje radionice, budući da se nalazimo u kapeli čiji je oltar u više navrata bio preslikan. Zadatak je da sa ovaj restauratorski pribor, da štapić sa vatom se namoči u vodu, lagano se ocijedi i laganim pokretima se skida ovaj gornji preslik da bi se otkrila slika koja se nalazi od ispod. Aha, nije to baš ni pretjerano lagano, vidim da to ima dosta boje. Jel treba brzo raditi? Ne treba brzo, ali čim je vatica zaprljana, mijenja se štapić, dakle uzima se novi. Evo, možete ga odložiti. Može. Zapravo, idemo mi dalje najaviti što još od programa ima. Ja ću ostaviti ovu daščicu nekome ko će doći od ovih malaca danas tu. U svakom slučaju, čini mi se da treba jako puno strpljenja ako namjeravate biti konzervator, restaurator. Je, treba jako puno strpljenja, mirnih ruku, preciznog rada i znanja. Znanja prije svega. Hvala puno. Ja ću se pridružiti drugoj dami koja je pripremila svoje rukavice tu, Danijela Ratkajec, konzervator, restaurator. Što ste to pripremili, što to vidimo? Evo, pred nama je jedna grafika iz 19. stoljeća na kojoj možemo vidjeti tipična oštećenja sa kojima se susrećemo tijekom rada u restauriranju umjetnina na papiru. Znači, imamo intenzivni pregib koji je nastao nepravilnim rukovanjem. Znači, jedna velika rupa. Da, krajnje dovodi, znači, do kidanja vlakanaca i znači, papirni nositelj se naprosto razdvaja na dvije posebne cjeline. Ono što je zapravo važno kad govorimo o ovome čime se vi bavite i kako to izgleda u praksi, svi oni koji doma imaju neku umjetninu mogu je zapravo donijeti u okviru Dana otvorenih vrata sutra u tu polikliniku umjetnina. Da, kako bi dobili savjete, znači na koji način produljiti vijek umjetnini koju imaju na papirnom nositelju, odnosno ako je izlažu, koji materijali su poželjni, znači u svrhu izlaganja, ali isto tako jako je bitno na kakvu podlogu se umjetnina stavi prilikom uokvirivanja. A isto tako vrlo je bitno način na koji se čuva. Dakle, poželjno je da to bude beskiselinski papir, ako je recimo ova umjetnina, da bude položena između listova beskiselinskog papira ili mape, što se može kupiti kod dobavljača, znači takve opreme. I također vrlo su bitni mikroklimatski uvjeti, ne prevelika vlaga, znači do 50%, i temperatura koja isto tako utječe na dugotrajnost papira, odnosno da ne bi postao krt, da ne bi žutio. Idealna temperatura bi bila ona između 18 i 21 stupnje. O samim postupcima i o tome kako se i što se radi točno na ovakvim grafikama mogli bismo stvarno pričati satima. To je zanimanje koje dugo, dugo morate studirati da biste ga dobro znali. Međutim, evo recimo jedan detalj koji je vrlo zanimljiv. Neke od tih grafika se potapaju u vodu kako bi se očistile. Da, znači proces konzervatorsko-restauratorskih radova na umjetninama na papiru teku od suhog čišćenja. Znači, to su osnovni postupci koji se izvode mekim četkama, zatim raznim brisačim sredstvima restauratorskim, ovo je takozvana foam gum, dobivena od jedne specijalne pjene koja... A ovo je, vjerovali ili ne, gumica u prahu? Ovo je gumica u prahu koja se doslovno nanosi direktno na umjetninu i laganim trljanjem vatom se, znači, veže nečista. Hvala vam puno na svim ovim zanimljivim detaljima koje ste nam otkrili. Još puno, puno, puno toga zanimljivog otkrićete vi ako budete danas ili sutra uz Dane otvorenih vrata Hrvatskog restauratorskog zavoda. Informirajte se i posjetite ih.